Ladies and gentlemen, good day to all of you. When I was entering in the BPTA last December, the daytime last little. Želim vam sretan povratak kući. Mi od ponedjeljka postajemo i službeno potpuno operativni. Koji je najbolji pokazatelj koliko mi kao pojedinci, ali što je još važnije, koliko mi kao kolektiv možemo biti uspješni u obavljanju zadaća. But again, I hope you take part of this fact that you really made a lasting contribution. The whole idea we say together at Battle Group Poland is stronger together. And if you look around, it's true. Not one of us could do this mission by ourselves. And I think it's most important that we just pause for just a moment and realize. Go ahead and spell your first and last name for us. Satnik Dario Biljeskovic, zapovjednik 8. Hrvatskog kontingenta ojačane prednje prisutnosti u Republici Poljskoj. And then your title? Zapovjednik 8. Hrvatskog kontingenta ojačane prednje prisutnosti. So, first talk about what Storm Battery is doing here, Battle Group Poland. Zadaća naše bitnice ovdje u Republici Poljskoj jest pružanje vatrene potpore borbenoj grupi na čelu sa Sjedinjenim Američkim Državama i također sudjelovanje u svim obučnim aktivnostima borbene grupe. What does it mean for Croatia to continue to support Battle Group Poland and the NATO alliance? Za Hrvatsku je izuzetno bitno sudjelovati u ovakvim aktivnostima sa našim saveznicima, jer kroz takav način i takav vid obučavanja naše postrojbe stječe se jedno izuzetno iskustvo za svakog pojedinca, ali za kompletnu postrojbu. Are you and your troops excited to be here supporting the NATO alliance? Talk about that. Za našu postrojbu, za sve pojedince u mojoj postrojbi je izuzetno važno biti ovdje. Svi su jako uzbuđeni zbog toga. Ovdje imamo i neke pripadnike koji su već bili u Republici Poljskoj, što dovoljno govori o tome da samim njihovim povratkom ljudi žele ponovno biti dio ove aktivnosti i surađivati sa našim saveznicima. Is there anything else you want to add about what it means for Storm Battery to be here in Poland? Za našu bitnicu SVLR, znači bitnicu samohodnih višecjevnih lansera raketa, je od izuzetne važnosti biti ovdje zbog stvaranja jednog zajedništva sa našim saveznicima i provođenje same obuke i dizanje te razine obuke na jednu višu razinu.